Ok, sve vas srdačno pozdravljam. Dakle, tema današnje tiskovne konferencije je jedna skandalozna situacija koja se događa u tvrtci Ceste Šibenik, naravno u Šibeniku. Ono što vas prvo moram informirati, za one koji ne znaju, tvrtka Ceste Šibenik, to je tvrtka koja je u vlasništvu Šibensko-kninske županije. Dakle, direktno član skupštine, jedini član skupštine je župan Šibensko-kninske županije, gospodin Marko Jelić, danas i predsjednik stranke Akcija za promjene. Nadalje, jako bitno je da se zna da u Šibensko-kninskoj županiji na vlasti vladaju, odnosno na vlasti su Akcija za promjene, odnosno ta nezavisna lista gospodina Marka Jelića, zatim stranke koje su parlamentarne ovdje poput Mosta, SDP-a i Domovinskog pokreta. Dakle, to je jako bitno za shvatiti kontekst. I sve te stranke koje sam upravo naveo, one danas kroz nadzorni odbor upravljaju tvrtkom Ceste Šibenik. Dakle, da je situacija u nekoj drugoj županijskoj tvrtki, u gdje je, na primjer, župan dolazi iz redova Hrvatske demokršćanske stranke ili Hrvatske demokratske zajednice, ja sam siguran da bi Miro Bulj već bio sa hrvatskom zastavom ogrnut i Nikola Grmoja i Ivan Penava ili Peđa Grbi možda bez hrvatske zastave i branio interes radnika te tvrtke. Pošto konkretno, direktno, Miro Bulj, Peđa Grbin, Ivan Penava danas, zajedno sa Markom Jelićem, koji je šef operacije, žele dati otkaze 120 djelatnika tvrtke Ceste Šibenik, njih danas nema na demonstracijama. Oni danas šute. Dakle, oni ne prosvjeduju, oni šute. Dakle, radi se, ne samo da šute, nego oni uopće ne pokušavaju uspostaviti dijalog sa djelatnicima te tvrtke. A sad, u čemu se konkretno radi, da malo pojasnim i to. U nekim tvrtkama privatnim postoji dio plaće koji je varijabilan, a dio koji je fiksan. U županiji, u javnim poduzećima to nije slučaj. U Šibensko-kninskoj županiji, konkretno župan Marko Jelić, nema varijabilni i fiksni dio plaće, nego ima fiksnu plaću. Kao i svi pročelnici, kao i svi djelatnici županije. A župan, zajedno sa Mostom, DP-om i SDP-om, namjerava napraviti taj varijabilni i fiksni dio za Ceste Šibenik. Njima bi mjerio koliko rade, a sebi ne bi mjerio. Nadalje, druga moja namjera, intencija, suprotno kolektivnom ugovoru, da se napravi, da svi radnici dobiju ugovor na neodređeno vrijeme na niže radno mjesto, odnosno na radno mjesto koje uglavnom nije sukladno njihovoj stručnoj spremi, a da se napravi nekakav aneks ugovoru koji će moći biti opozvan u svakom trenutku od strane direktora, kad direktoru padne na pamet. Ima li možda župan, ima li možda Miro Bulj, ima li možda Grmoja, Grbin ili Penava ugovor koji se može svakog trenutka opozvati? Nemaju. A ista stvar žele napraviti za radnike tvrtke Ceste Šibenik. Moram ovdje naglasiti, to je tvrtka koja desetljećima radi uspješno, koja nikad nije radila sa gubicima, koja je nedavno, zahvaljujući vladajućima u Šibensko-kninskoj županiji, a to je Marko Jelić, Domovinski pokret, Most, SDP i tako dalje, to je tvrtka koja u zadnje vrijeme ima probleme. Zahvaljujući novom direktoru, gospodinu Milkoviću, i zahvaljujući ovima koji upravljaju s tom tvrtkom. Ali da ja ipak ne bi ostao samo ovako u pesimizmu i u kritici, ja ovim putem pozivam gospodu koju sam prozvao upravo, a koji upravljaju Šibensko-kninskom županijom, gospodina Mire Bulja, neka stavi hrvatsku zastavu na ramena i neka zajedno sa županom Jelićem i sa ostalima riješe ovaj problem. Dakle, radi se o golemom problemu, radi se o tome da će potencijalno 120 obitelji ostati bez prihoda u svom domaćinstvu. Radi se o jednoj većoj komunalnoj tvrtki u Šibensko-kninskoj županiji. Evo, to je ukratko, mislim da za ako nacionalne medije je dovoljno, ali naravno ja sam tu na raspolaganju za bilo koje pitanje na ovu temu. I možda samo da još kažem kontekst, ovdje se uvijek kritiziraju, odnosno podržavaju štrajkovi nacionalni, a zapravo lokalno se radi upravo suprotno od ovih navedenih kolega. Tko je
Dakle, ovako, tvrtka gubi dnevno 20.000 eura. Štrajk traje već više od 2 tjedna. Ako se štrajk nastavi još koji dan, ne tjedan, tvrtka neće moći isplaćivati plaće. Ljudima je svejedno jesu li zaposleni pa nemaju plaće ili su nezaposleni pa nemaju plaće. Ljudi će danas početi raditi ako se sjedne za pregovarački stol i ako se jednostavno kaže ajmo poštivati aktualni kolektivni ugovor. I to je ono što je bitno. Ja ovdje mogu usput spomenuti da menadžment te tvrtke ima znatno veća primanja i od saborskih zastupnika i od čak i od župana i da je vozni park koji se koristi tamo jako interesantan. Ali to nije bitno za priču. Bitno je da se u ovom trenutku sjedne za pregovarački stol i da se danas, odnosno sutra, krene raditi.